Maria. Sretna vam vanj najveća. Pozdravljam vas sve, draga braći i sestre, koji ste se ovako lijepo koji okupili večeras u ovoj svetoj noći u kojoj se Krist rađa za čitavi svijet da nas sve otkupi i spasi. Pozdravljam vas na ovom našem večerašnjem božićnom koncertu koji su pripremili naši mladi i naša djeca. Oni će nas ovom božićnom tematikom glazbenom uvesti u najveće tajstvo svete mise koju ćemo slaviti nakon božićnog programa, točno u ponoća. Poslije svega programa i svete mise, kad izađemo vani, zadržat ćemo se malo u čestitanju, pjevanju, veselanju, tako da se poslije svete mise odmah ne raziđemo. Sada će uzeti mikrofon naša voditeljica i najaviti kompletni večerašnji program. Želim vam svima ugodnu i lijepu ovu božićnu večer i da nam bude svima ovdje lijepo uz Isusa u štalici, da ga doživimo onako kako smo ga doživljavali ovih dana kad smo se ispovijedali i kad smo dobili oproštenje, da ga večeras večeras proslavimo svetom misom i svetom pričušću. Voditeljica nastupa za mikrofon. Dragi prijatelji novorođenog Spasitelja, okupljeni na ovom božićnom koncertu na bajnu večer našoj župnoj crkvi svetoga Ilije proroka u Stolici. Sve vas srdačno pozdravljam na čelu sa našim župnikom don Rajkom i našim don Ivanom i želim svima sretnu i blagoslovljenu ovu lijepu bajnu večer. Večeras u dogovoru s našim drumom odlučili smo vam pokloniti polusatni božićni koncert poznatih božićnih pjesama, a neki kažu da su naše božićne hrvatske pjesme jedne od najljepših na svijetu. U programu će sudjelovati naši župni pjevački zborovi Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Stolac, djevojačka pjevačka skupina Angelus i dječji zbor Modra rijeka. U ovoj svetoj noći kad cijeli svijet odiše tišinom i mirom, sve je u nadi iščekivanja dolaska maloga kralja, našega spasitelja. Novorođenog kralja svi željno očekujemo i želimo da se rodi ne samo u betlehemskoj štalici, nego i u našim srcima. Stoga otvorimo svoja srca milosnom pohodu novorođenog kralja kroz pjesmu mladih zborova naše stolačke župe. Sada slijede nastupi župnih zborova. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Stolac će nam se predstaviti sa dvije božićne pjesme Radujte se narodi i Veseljeti na vješćije, te dva veselanja. Djevojačka skupina Angelus će se predstaviti sa četiri pjesme. S neba anđel Božji, Glorija, Tri kralja, Božić dolazi. Te dječji zbor Modra rijeka sa dvije pjesme. U to vrijeme godišta i Mesija. Uživajmo u pjesmi i glazbi. Thank you.
Thank you.
Isusa Hrista. Ostanimo u tišini.